Nasilje nametnuto agresivnom velikosrpskom politikom Hrvatima u inozemstvu bila je naznaka vjerojatnog izbijanja ratnog sukoba. Mnogi od njih vratili su se pomoći Hrvatskoj, koja uskoro uistinu bila uvučena u krvavi rat. Tako se i Marko Babić u travnju 1991. godine vratio iz Švicarske i pridružio organiziranju obrane rodnog Vukovara. Bio je zamjenik zapovjednika 3. bojne 204. Vukovarske brigade i zamjenik legendarnog zapovjednika Blage Zadre, čiju je dužnost zapovjedanja Borovim naseljem na neki način preuzeo nakon njegove pogibije. Organizirao je obranu na Trpinskoj cesti, po sjećanjima suboraca predstavljao je noćnu moru za nadiruće tenkove agresorske JNA. Upravo je Babić organizirao protutenkovske zasjede, puštajući oklop JNA da zađe dublje u Trpinsku cestu, poslije prozvano groblje tenkova. On osobno uništio je 14 tenkova JNA, a zbog dobre organizacije branitelja sve do zadnjeg dana Vukovarske bitke ta linija nije probijena u tenkovskim napadima. Nakon sloma obrane, Babić je iz Vukovara izašao u proboj. Njegovi roditelji, Stipe i Iva, zajedno s 15 sugrađana, odvedeni su još u rujnu i ubijeni u selu Boboti na domak Vukovaru. Babić je poslije okupacije Vukovara u redovima 204. i 5. gardijske brigade bio aktivan na svim bojištima, sve do oslobođenja Hrvatske. Hrvatsku vojsku napustio je 1997. godine s činom pukovnika, jer nije želio ići u prijevremenu mirovinu. Zanimljivo, u suradnji s Edvardom i Dominikom Galićem osmislio i organizirao snimanje dokumentarnog serijala Heroj Vukovara, koji je nakon emitiranja postao najgledaniji serijal u Domovinskom ratu. Zbog prerane smrti, nažalost, nije dočekao prikazivanje serijala na hrvatskoj televiziji. Preminuo je od posljedica moždanog udara 5. srpnja 2007. godine, te je pokopan u zapovjednika i prijatelja Blagu Zadru na memorijalnom groblju hrvatskih branitelja u Vukovaru.